James Allen, 1. studenoga. Svu snagu, mudrost, moć i znanje čovjek pronalazi unutar sebe, no neće ih naći u egoizmu, nego u poslušnosti, pokornosti i spremnosti na učenje. Umjesto veličanja sebe u nižem, mora se pokoravati višem. Onaj koji se oslanja na egoizam, odbijajući prijekore, upute i poruke iskustva, nesumnjivo propada. Što više, već je propao. Jedan veliki učitelj svojim je učenicima rekao: oni među vama koji su svjetlo sami sebi, ne oslanjaju se ni na kakvu vanjsku pomoć, već jedino na sebe, čvrsto se drže istine kao vlastitog svjetla i jedino u njoj traže spasenje, ne tražeći ići u podršku, ti će dosegnuti najviše visine. Ali moraju biti spremni učiti. Istinski učitelj nalazi se u srcu svakoga od nas. Raspršenost je slabost, koncentriranost je snaga.